Najpoznatije pletenice dječje književnosti jučer su premijerno zaigrale na pozornici Gradskog kazališta Lutaka Rijeka. Maštovita i uzbudljiva priča o Pipi Dugoj čarapi iz romana Astrid Lindgren, prekrasnim lutkama i još ljepšom scenografijom oduševila je prisutne. Pipi je neka idealna sloboda. To je dete koje živi samo, koje ima celu kuću samo za sebe i koje je potpuno nezavisna zato što je najjača na svetu i niko joj ništa ne može i ima kovčeg pun novca. Što je neka ideal slobode, ali Pipi nekako tu svoju slobodu iskoristava strašno duhovite načine da promoviše pravo da je čovjek drugačiji. Što mi se u današnjem vremenu čini posebno i vanredno zanimljivo. U predstavi se koriste male stolne drvene lutke, što ju čini posebno tehnički i animacijski zahtjevnom. Tehnologija tih lutaka je dosta komplicirana. Tu su neke inovacije koje smo tokom godina nekako razvili. To se sad kaže prvi put u Riječkom kazalištu. Tu je potrebno, na primjer, i po pet ruku da bi jedan ovakav lik, odnosno lutka, bio doslovno živ. Naslovna uloga Pipi Duge čarape pripala je mladoj i talentiranoj glumici Andreji Špindel. Ja sam prezadovoljna, upravo zato što mi je to bio strahovit veliki izazov, jer me je to prva glavna uloga u ovom kazalištu ove dvije godine, a upravo zato što mi je glavna uloga nakon šestogodišnjeg školovanja, pa sam nekako sumirala sva znanja i vještine koje sam stekla. I bilo mi je zapravo zanimljivo jer sam kroz istraživanja Pipi nekako vratila, došla sam za sebe, do onog unutarnjeg djeteta, onog unutarnje djevojčice u sebi, tako da mi je to bilo iznimno zanimljivo. Prema riječima redateljice, namjera je bila da se ideje ove knjige, nastale kao otpor nemoći i agresiji u vrijeme Drugog svjetskog rata, ponovno ponude novim generacijama djece i tako otvore temu drugih i drugačijih, koja će obilježiti cijelu novu sezonu Riječkog lutkarskog kazališta.